Pozivam dužnosnike u državi, ulemu i intelektualce u domovini da se okupimo, nađemo zajednički jezik i usaglasimo jasan proglas kojim ćemo nedvosmisleno iskazati naše stavove o pitanjima koja i kod naših dokazanih prijatelja počinju buditi sumnju prema nama, izjavio dr. Cerić, kritizirajući istovremeno pasivan stav najodgovornijih u Bošnjaka prema aktualnim dešavanjima u svijetu. U ovim vremenima šutnja može biti tumačena kao odobrenje onog što nam se nameće kao teret. Stoga moramo biti jasni i nikome, posebno našim prijateljima u svijetu, ne smijemo ostaviti prostora za sumnju u naše namjere i našu odlučnost za suživot i toleranciju, te da smo mi, evropski narod, opredijeljen da dijeli sudbinu svih drugih naroda Evrope, naglasio je dr. Cerić. Nije to dodaje nikakvo pravdanje, već nedvojbena potvrda da su Bošnjaci opredijeljeni za mir i sigurnost, suživot i toleranciju u svojoj zemlji i u svijetu. U vrijeme kada svijet strahuje od zločina na Bliskom istoku, u Ukrajini i Africi, svakako je potrebno naglasiti da se ove godine obilježava 20-godišnjica genocida u Srebrenici. Svakako mi svijetu moramo nastaviti širiti istinu o stradanju Bošnjaka, dokazanom genocidu u Srebrenici, i ne dopustiti da taj zločin padne u zaborav zbog onoga što je trenutno u fokusu svjetske javnosti. Naša je obaveza dići glas protiv nasilja koje neodgovorni čine u ime naše vjere i kulture. Moramo jasno kazati da duh naše vjere nije nasilje, već suživot i tolerancija, istakao je dr. Cerić.